Po šesti put održana je manifestacija Ljeto u Mariji Gorici. Na igralištu osnovne škole Ante Kovačića održana je izložba radova djece iz Marije Gorice i okolnih općina. Sa ekipom, evo, bilo ih je 9, petero odraslih, 4 djece. Krasno, evo, danas je 4. dan zapravo da se družimo kroz fotografije. Mislim da je izložba, bar po meni, puno bolja nego lani. Vidi se da smo radili, da su neki u međuvremenu dosta fotografirali, neki su si nabavili i opremu i fotiće, pa se vidi zapravo pomak u odnosu na lani. Imali smo super vrijeme i bili smo u interijeru crkve. Tako da jedan dobar dio radova je zapravo nastao unutra i stvarno je prekrasno bilo. Prekrasno, baš smo onak svi izašli van, wow, kak je ovo dobra odluka da smo se zadržali nekakvih sati polu crkvi. Evo, sad ćemo tu malo fotkati i ove ostale koji su se trudili ovih dana. Divnih radova ima. Fotogenična je ova izložba, tako da se veselim, evo, da nastavimo fotkat. Super je bilo, stvarno je super bilo. U 15. radionica sudjelovalo je gotovo 200 djece. Uz to što su fotografirali, slikali su, radili u glini i keramici, oslikavali starim tehnikama, pekli kolače i još puno toga. Došla si u goste malo u Gorici. Reci mi, kako si prvi put na ovom ljetu u Gorici i kako si sviđa? Nisam prvi put ljetu, bila sam i prošle godine i jako mi se sviđa. Što si radila ove godine? Pa bila sam najčešće u kuhinji i još na nekim radionicama gdje se nešto kreativno radi. Koji, reci mi, ti kreativni? Pa anđeli koje nisam dovršila i ukrašavanje staklenki sa užetom. I kako je išlo? Super. Nije mi prvi put da idem u ljeto u Mariji Gorici. Ali svake godine ima i drugačije radionice. Stvarno mi se sviđa ovoga. Svaki put je veliko uzbuđenje ovoga ići u ljetu u Mariji Gorici. Kaj si radila točno ove godine? Išla sam u kuhinju i išla sam na radionicu u kojoj smo od glina radili ribice. Za nagradu djeci i žiteljima priređeno je ljetno kino na Novom trgu. Prikazana su dva filma. Ljeto u Mariji Gorici dokazalo je da se uz malo truda i dobre pripreme djecu, a i roditelje, može povezati. Mare, igralište i Marija Gorica opet dišu punim plućima. Da, dišu punim plućima. Danas smo šesto ljeto u Mariji Gorici. Vidite sami da je posjećenost velika. Još čekamo najmlađe, znači one koji su to sve pripremili, to su naši učenici, naša djeca. Evo, imamo se doista čime pohvaliti. Stolovi su prekrasni, stolovi su puni, a to su sve napravili naša djeca u ovih 15 dana, znači sutra je završno kad idemo na izlet u Hrvatsko Zagorje. Želim reći da smo napravili organizirano ljeto u Mariji Gorici, da bi djecu maknuli, stalno ponavljam, ko papiga od mobitela, od raznih računala, i da bi oni svojim rukicama i svojim maštama i svojim glavicom puno toga napravili i sačuvali tradiciju ovog kraja. I vidite i sami da tu imamo od kolača, od svih mogućih vrsta, pa sve do, evo, klopotec koji je profesor Igor Jurišić sa svojim šegrtima, mi to tak nazivamo, napravio, pa ćete i to imati prilike posnimiti i to pokazati. Radili smo punim plućima, puno je bilo doista i igre, ali djeca su nam doista bili zadovoljni, svaki je za sebe po nešto našao, a što je najbitnije, družili su se, razgovarali su se, upoznali su se jedni drugi sprijateljili, jer nije samo bili naša djeca iz općine Marija Gorica, bili su to iz okolnih općina i to će zapamtiti, ja vjerujem, dok će biti živi. Manifestacija je djecu i roditelje barem kratko odvojila od mobitela i računala. Zajedno su mogli uživati u ljetnoj večeri na Novom trgu u Mariji Gorici.